Otvoren sam za sva vaša pitanja. Što ste dogovorili s ministrom, mađarskim ministrom Sjetrom? Kako će izgledati ova situacija sada sa prijevozom Janafom na Torinu? Razgovarali smo o sigurnosti opskrbe energentima u kontekstu ruske invazije na Ukrajinu. Mađarskom ministru sam rekao kako postojeći kapaciteti Janafa od 11,4 milijuna tona mogu u potpunosti zadovoljiti mađarske potrebe. Prema tome, Hrvatska je tu kako bi osigurala opskrbu naftom i Mađarskom, ali i drugim zemljama Europske unije. U kontekstu RePowerEU plana predviđaju se i brojne investicije u energetsku infrastrukturu koje planiramo iskoristiti. Tu prvenstveno mislim na udvostručenje kapaciteta LNG-a, jačanje također postojeće mreže plinovoda Plinacra i jačanje kapaciteta Janafa kako bi se pozicionirali kao važan faktor na energetskoj karti Europe. Prema tome, Hrvatska je spremna biti partner Mađarskoj kad se radi o opskrbi energentima, ali i drugim europskim zemljama. Što će konkretno Hrvatska imati od toga? Pa, Hrvatska će, kao što sam rekao, s obzirom na postojeće kapacitete Janafa koji se ne koriste ni približno u punom kapacitetu, a ove godine se je prema Mađarskoj otišlo nešto više od 500.000 tona nafte, a može ići 11,4 milijuna tona, prema tome značajni su benefiti kada se govori o samoj sigurnosti opskrbe i Mađarske i drugih zemalja, a naravno sve se to reflektira i sve će se to reflektirati na povećane prihode naših poduzeća. Međutim, jačamo na takav način našu poziciju kada govorimo o energetici u ovom dijelu Europe. To je jako važno. Hoće li Hrvatska iskoristiti ovu paketom mjera od skoro 5 milijardi kuna koji su išli kako bi se spriječili inflatorni udari kada se govori o energentima i struji i plinu i gorivu i što se tiče smanjenja PDV-a na određene i što se tiče prehrambene artikle i što se tiče plina. Ono što će Vlada Republike Hrvatske raditi, a što radi do sada, je voditi brigu o našim sugrađanima, kontinuirano pratimo situaciju i ako procijenimo da za tim ima potrebe, bit ćemo uz naše sugrađane kao što smo to bili i svaki put do sada. Danas smo razgovarali, kao što sam rekao, o tome da se naši kapaciteti koriste u maksimalnom opsegu i što se može u budućnosti napraviti da ta suradnja bude dugoročna. Prema tome iskoristit ćemo ono sve što je trenutno u našim rukama kako bi ojačali našu poziciju u odnosu na sve zemlje, a posebno kada govorimo o toj energetskoj sigurnosti. Ovo je prilika koju ćemo iskoristiti da bi naša pozicija bila značajna kada govorimo o energentima i kod pregovora kad je INA u pitanju. Što se tiče same INE, znate i sami da je pokrenut arbitražni postupak pred Saveznim vrhovnim sudom u Švicarskoj, prema tome čekamo pravorijek toga postupka pa ćemo onda vidjeti što dalje će. Poduzetnike, a preći ću i poslovnu zajednicu, odlučio sam poništiti taj natječaj i rekonfigurirati ga kako bi glavni kriterij za odabir projekata bila kvaliteta i sadržaj projekta, a ne toliko tko se i kojom brzinom prijavio na taj natječaj. Kad već uslušujete poduzetnike, oni kažu da su to prošarili. Kao što sam rekao, vodimo dijalog sa svima, tako i sa poslovnom zajednicom, slušamo naše sugrađane i bit ćemo tu kao potpora i građanstvu, ali i našim poduzetnicima. Jesmo na sva pitanja.